Oni koji su sjedili za pregovaračkim stolom popustili su nakon 7 dana generalnog štrajka zdravstvenih radnika. Sindikalisti su prvobitnim zahtjevom tražili povećanje satnice sa 2,51 na 3 konvertibilne marke. Vlada Tuzlanskog kantona to nije mogla prihvatiti, te su se našli na pola puta. U buduće će satnica biti između 2,76 i 2,78 konvertibilnih maraka. U zavisnosti od koeficijenta tako će biti povećane plate našim radnicima. Ostaje nam dio tehnički da izvršimo kod svojih poslodavaca da se to uredi, jer znate da moraju biti odluke upravnih odbora vezane za takve neke isplate. I s obzirom da u narednom periodu nam predstoji taj dio posla, tajming će biti vrlo, vrlo brzo dogovoren. Sredstva o kojim pričamo čitavo ovo vrijeme u iznosu od 3 miliona konvertibilnih maraka predviđenih rebalansom, a koja su bila obustavljena, da kažem, zaključano Zavoda zdravstvenog osiguranja, dok ne vidimo šta će biti sa pregovorima i sa štrajkom, će biti, evo danas ćemo poslati dopis prema Zavodu zdravstvenog osiguranja da budu oslobođeni, nakon toga da se vrši transfer prema javnim zdravstvenim ustanovama. Povećanje na platu će zdravstvenim radnicima u naredna 3 mjeseca biti u prosjeku 200 konvertibilnih maraka. Mi smo se sad dogovorili da mi otpočinjemo pregovore za novi kolektivni ugovor, jer je rok 90 dana prije isteka ovoga, znači već smo u tom roku, tako da ćemo otpočeti pregovore za novi kolektivni ugovor odmah i sindikat doktora medicine i stomatologije i nezavisnog sindikata radnika u zdravstvu. Upravni odbor i predsjedništvo Nezavisnog sindikata zdravstva Federacije Bosne i Hercegovine nakon završetka pregovora u poslijepodnevnim satima donijeli su odluku o prekidu generalnog štrajka zdravstvenih radnika u Tuzlanskom kantonu, koji je trajao od četvrtka 29. septembra.